Dobro jutro, dobar dan, lijep pozdrav svima. Bok, kako ste? Kako si ti, Andrija? Super, Krešo, hvala ti na pitanju. Čemu takav naglasak pitanju? Dobro sam, Prerano dobro sam učenik, ti si super učitelj. Nisi rekao na pitanje ili tako nešto, nego si upotrijebio pravo vrijeme glagolsko. Odlično. Malo sam Kaj pati? ponosan u vezi sa gramatikom, vidi kako Odlično. ide. Ne, kako si ti? Dobro sam, hvala. Eto, stvari se zbivaju, svi se nosimo sa njima kako možemo, tako da svatko nosi neke svoje teškoće i neke svoje probleme. I nije pitanje hoćemo li na ih naići, hoće li nas negdje dočekati, nego kako ćemo se s njima nositi. Tako da u konačnici nemam se što žaliti posebno. Ti si zdrav? Mnogi ljudi se s time ne bi složili. Okej, nisi dobio koronu? Koronu nisam dobio i zahvalan sam Bogu na svemu i svačemu, no u svakom slučaju, dobro, idemo dalje i činimo stvari najbolje što možemo. I Kao i uvijek. potresi? Valjda su gotovi. Valjda su gotovi, valjda ih više neće Konačno, ha? biti. Da, evo, posljednji je bio prije tjedan i pol dana, bio je malo neugodan, ali nimalo uzbunjujući. Tako da, za sada je dobro, mislim da je prošlo ono što nas je imalo. S time što i gledano u perspektivi vremena, potresi se u Zagrebu događaju svakih 100-150 godina. Što znači ja sam miran. Znači, dobro. ti Neka. si prošao. Dobro. Ej, Dobro. reci mi o gradu. Kako izgleda? O, ima jako puno štete na sve strane. Mnoge zgrade, stare zgrade u centru grada su oštećene, teško. Pa dovoljno je samo kada pomisliš da je potres bio toliki da je srušio toranj Zagrebačke katedrale. Imam prijatelje koji žive u centru grada. Neki od njih su morali biti iseljeni, žive u studentskim domovima sa svojim obiteljima. I sada počinje veliki problem zbog toga što počinje nova studentska godina. Studenti traže svoje prostore, svoje sobe. Trebaju prebaciti te ljude u neke druge prostore, pa ih šalju izvan grada, pa su oni s time nesretni. Ko je šta? O, Zbrka. da. So, znači škola će počnete, ha? Škola kreće, sada u ponedjeljak kreće osnovne i srednje škole, ali ovo sa studentskim domovima sam mislio na studente na koleđima, na sveučilištu, to kreće u 10. mjesecu kao i uvijek. Kod nas faksovi su počeli velike probleme. Znaš, studenti Da. slobodni su, bili su, u izolaciju sa roditeljima u posljednje vrijeme i sad su Prepuni energije da koja i se negdje mora izgledati. naravno oni imaju partije i svašta i korona širi svugde. Jedan faks, gdje je to? Jutro sam čita, potpuno je ne gotov, nego they closed. Zatvoren. Zatvoren, yeah. Razumijem. Da, kada se previše raširi, imaš ogroman broj bolesnih, što ćeš drugo napraviti? S jedne strane, dobro, mladi ljudi, što ja razumijem, nisam stručnjak, ali priča je, mladi ljudi nisu u opasnosti u vezi sa virusom. So, ako oni dobiju virusu, onda oni mogu, izlečiti. Znači, ok, malo po malo taj virus neće se pojaviti opet, na primjer, na faksu. Svaki student dobije, student je izlečen, onda, ali Samo što ne znamo da li se stiče imunitet time što upravo si je krešo, čovjek so, sve je prebolio virus. Vidjet ćemo. To je jedna od onih novih stvari u koje smo upali, bačeni, koje je Bog postavio pred nas kao izazov, kao teškoću. Sad ćemo vidjeti kako ćemo se nositi s tim. No, prošli puta smo obećali pitanje vezano uz
naše živote i znači li oni nešto Bogu. No prije nego što krenemo u samo odgovaranje na pitanje i prolazak kroz uska vrata kako bismo znali kako se kao kršćani trebamo nositi sa time, danas molim te povedi u molitvu. Super, dragi Bože, hvala ti što si suveren nad svega. Što si sveznajuć, svemoguć, što si milostiv, pun ljubavi i ti si potpuno u kontroli svega. I zbog toga molimo se za svaku vladu u svakoj zemlji. Molim te, dragi Bože, vodi ih, daj njima mudrost, da oni mogu odlučiti ono što je najbolje za ljude u svakoj zemlji. Molimo se za sve studente. Molim te, dragi Bože, zaštiti ih. S jedne strane, dobro je da oni hodaju, naravno, na faks, u školu. Oni to trebaju. Ali isto tako znamo, s druge strane, sada izgleda da nije baš sigurno. So, dragi Bože, znamo da ti nisi u kaosu. Ti si potpuno u kontroli. I zbog toga možemo se osloniti na tebe za sve. Ti si dobar Bog, pun mudrosti. Ti si savršen u svojoj mudrosti. I zbog toga možemo biti mirni. Zbog toga što znamo sve što se dogodi i sve što će se dogoditi će biti za tvoju slavu. I možemo biti pun radosti u tome, možemo biti mirni zbog toga. Molim te, blagoslovi naše vreme sada u ime Isusa Krista. Amen. Amen. No, pitanje koje bismo mogli obraditi danas i vidjeti kako se trebamo kao kršćani nositi s njime, jest ideja, znamo koliki je Bog. Odnosno, znamo što čovjek može zamisliti koliki je Bog. Yeah. On je beskonačan, on je beskrajan, on je nevelik, to je naš eufemizam, naš blagi izraz, on je beskonačan. Postoji od uvijek, postojaće za uvijek, obuhvaća sve, sve stvorio i mi ljudi smo neusporedivi, odnosno on je neusporediv s nama. Ne možemo se usporediti. Jer smo mi konačni, ograničeni, stvoreni, dok je on stvoritelj. I mi smo sitni, maleni. U svakom pogledu. U tjelesnom pogledu, u duhovnom pogledu, u intelektualnom pogledu, sve to. Otprilike kao što je Job, recimo, spoznao Božju veličinu kada mu se ovaj obratio i umjesto da mu je dao odgovore koje je Job tražio, jednostavno mu je rekao: tko si ti, a tko sam ja? Gdje si ti bio? Što ja znam, što znaš ti? Sve to. Dakle, mi smo maleni i beznačajni. I onda se čovjek, kršćan naravno, postavlja si pitanje, ukoliko je Bog toliki, a mi smo tako maleni, ima li moj život ikakve važnosti? Bog ne treba mene u smislu da ću ja ostvariti neke njegove planove. Da će stvari koje je on odlučio da budu, da će se desiti zbog toga što ja to činim. Božja odluka je Božja odluka. Ona će se izvršiti bez obzira učinili mi nešto ili ništa. I onda u konačnici se kršćani znaju pitati znači li Bogu i znači li uopće, ali u prvom redu Bogu, išta moj život i moja djela.
Kako trebamo gledati na to? Možemo li, trebamo li reći, ja sam potpuno beznačajan i što god ja učinio, to nema nikakvog utjecaja na Boga, niti Bog ovisi o meni. Ili trebamo razmišljati o sebi kao o važnim elementima po kojima se Božja volja ispunjuje i po kojima možemo ostvariti sebe, imati važnost. Okay. Ivan, 17. poglavlje. Važni smo, prva stvar, zbog toga što stvoreni smo na sliku i priliku Božju. Yeah. So, zbog toga imamo vrijednost, dostojanstvo, ne zbog nas, nego zbog njega koji nas je stvorio. Yeah? Dobro. I Bog je podijelio nama neke atribute, Božje atribute. Naprimjer, Bog je ljubav, on je podijelio taj atribut nama da možemo ljubiti. Ne u potpornosti kao Bog, ali Bog je podijelio taj atribut nama. Ne možemo voljeti poput Boga, ali možemo voljeti poput ljudi. A ne da smo lišeni ljubavi u potpunosti kao niža bića. Yes. Imamo mudrost. To je atribut od Boga. Možemo odlučiti, razmišljati. Ne živimo kao životinji, like instinctive. Okay. So, Bog... To je zapravo i način na koji smo mi slični Bogu. Yes. Bog nema tijelo, mi mu nismo slični po licu ili po stasu ili po bilo kakvim fizičkim osobinama, nego smo mu slični po njegovim osobinama koje je on podijelio s nama. Yes. Upravo ove koje si sada nabrojio. Yes, neke. On nije podijelio nama sve, naravno, ok? I đavao u vrtu je to podijelio Adamu i Evi. Ajde, uzmi i možeš biti kao Bog. Možeš biti sve znajući, sve moguć, sve prisutan. Razumeš mi? Mm-hmm. Well, Bog nikad neće share, podijeliti svoju slavu s ljudima. Okay? Mm-hmm. So, or to share, yes? Podijeliti, share? No, podijeliti, share. Yeah, okay. Upravo tako. Ali... So, vrijedni smo zbog toga što Bog nas je stvorio na Božju sliku. Bog nama je podijelio neke Božje atribute. So, s jedne strane smo vrijedni, imamo dostojanstvo i svaki dan naš život... Posebno kao kršćani, mi smo odrazi Boga. I to je vrijedno. I još nešto. 17. poglavlje. Mi čitamo, ova je gospodna molitva. Gdje Isus se molio Otcu. I mi čitamo prvi stih i dalje. Nakon što je tako govorio, Isus podiže svoje oči prema nebo i reče, Oče, dođe čas, proslavi svojega sina, da tvoj sin proslavi tebe. Jer ti si mu dao vlast nad svakim tijelom. I zbog toga ova je gospodna molitva. Nijedna osoba ne može se moliti ovu molitvu, ok? Samo Isus, right? Samo,
Samo da naglasim zbog čega, odnosno objasnim ljudima koji žive na ovim prostorima, zbog čega ti to naglašavaš. Kao što znate, ono što mi poznajemo kao Oče naš, tu molitvu koju je Isus dao svojim učenicima, na engleskom se to naziva Lord's Prayer, gospodnja molitva. Ali to definitivno, Andriju to smeta otprilike kao kada govorimo o sreći i šansama, zbog toga što to nije gospodnja molitva. Nego je baš Oče naš nije. Oče naš, to je molitva koju mole učenici, a ne koju je molio Isus. Zašto? Zbog toga što u molitvi jasno se kaže oprosti nam duge naše. A on, Isus koji je tu molitvu nas učio, ne može moliti tu molitvu zbog toga što nije griješan. Bravo, bravo. Isto tako, tu 17. poglavlje, mi nikad ne možemo se moliti ovu molitvu. Opet, kad je rekao ocu, prvi stih, Oče, dođe čaš proslavi svojega sina, da tvoj sin proslavi tebe, jer ti si mu dao vlast nad svakim tijelom. Peti stih, a sada proslaviti mene, Oče, kod sebe, slavom koju sam imao kod tebe prije nego je postao svet. To je gospodna molitva. To nije učenička molitva. Ne, učenici to ne mogu moliti, to može izgovoriti samo Isus Krist. Yep. I sada, opet drugi stih. Jer ti si mu dao vlast nad svakim tijelom. Evo, da svima koje si mu što? Dao. Dade vječni život. Ovo je vječni život, da spoznaje tebe, jedino pravog Boga i onoga koga si poslao, Isusa Krista. Interesantno. Koji si mi dao? Opet šesti stih, Isus je rekao, Otcu, ja objavi tvoje ime ljudima, koji si mi, što? Dao. Od sveta. Tvoji su bili, ti si ih, što? Dao meni. I tvoju riječ su držali. 24. stih. Isus sada na nebo se mole što? Oče, hoću da oni koje si mi dao budu sa mnom, te sam ja, da vide slavu koju si mi dao, jer si mi ljubio prije postanka sveta. Krešo, s jedne strane imamo vrijednost zbog toga što Bog nas je stvorio. I Bog nama je podijelio neke Božje atribute. S druge strane, najveći razlog gdje naš život je vrijedan. Mi smo dar od Boga Isusu Kristu. Znači, mi smo dati, darovani, u redu. Yes. Znači, prije svega... Misliš da mi imamo vrijednost već samim time što smo darovani, jer Bog Otac nikad ne bi dao svome sinu nešto što nema vrijednost. Prije toga. Dobro, slušam. Ok, ni Bog... Ok, prije postanka sveta, Bog Otac je odlučio dati sinu dar, ljude, koji će slaviti Krista u cijeloj vječnosti.
to je kao mi smo Bride of Christ. Mi smo nevjesta Kristova. Nevjesta. Nevjesta. Mislim da smo koristili neke druge izraze. Nevjesta doslovno znači ona koja se udaje, ona koja je data. Ok, nevjesta. Pokušavam se sjetiti drugog izraza na hrvatskog ovog trenutka. Yeah, imaš mladu ženju i imaš... Mladu nevjestu. Ok, so nevjesta. Bride of Christ. Da, to znači to. Bog Otac prije svega je odlučio dati sinu veliku dar. Nevjestu. Njegovu crkvu. Ko će proslaviti Krista. Ne samo tu na zemlji, nego u cijeloj vječnosti. I Isus tu govorio o nama prema Otcu. Oni koji su mi dao. Ja želim da oni su sa mnom gdje sam ja, na nebu. Da oni vide moju slavu. Vredni smo s jedne strane zbog toga što Bog nas je stvorio. Nismo vrijedni zbog nas, nego zbog onoga koji nas je stvorio. Vredni smo s druge strane zbog toga što mi smo. Taj dar. Mm-hmm. Od Boga Kristu. Nismo vredni zbog nas, nego Bog nas je izabrao dati sinu slavu u cijeloj vječnosti. I kad razmišljamo o tome, to je najbitna, najvrijedna, najvažna stvar koju čovjek može učiniti. So, Krešo, ti, ja, Dejane, naši Romi, ljudi u povijesti koji su živjeli, kršćani koji žive sada, koji će živjeti, svi smo taj poklon sinu ga proslaviti. I zbog toga Krist je dao svoj život za koga? Ne? Za svoje ovce. Za svoju crkvu. Koji je dar sinu od oca. Trebamo biti pažljivi. Bog nas nije izabrao zbog toga što on je vidio neku vrijednost u nama. Ne. Bog nas je izabrao, prva stvar, ne zbog nas, nego zbog Krista. Bog nas je izabrao ne zbog toga što smo vrijedni, lijepi, unutoč nas. Mm-hmm. Ali to što nas je izabrao, nam je dalo vrijednost, nas je učinilo vrijednima. Yes. Ili tako? A trebamo razumjeti. Krist nije... Okay. Ovako, da ne bismo rekli neko svjetog. Sreća, a što još? Što me... Otkrivenja.
Revelations? Da, da, je, množina, ne. Isto tako, gospodna molitva, oče naš. Ne, ok. Isto tako. Krist nije dao svoj život zbog toga što mi smo vrijedni. Krešo, ti si bio u ratu. Ti si se borio sa svoju zemlju. Zašto? Zbog toga što ti si osjećaš, ti vjeruješ, čak si ti tako vjeruješ da tvoja zemlja je vredna. Da ti si stavio svoj život u opasnosti. Oh. Ti si odlučio čak dati svoj život za svoju zemlju zbog toga što ti si vidio i ti vidiš neku vrijednost u svojoj zemlji. Hello, to nije isto tako sa Isusom. Zašto je dao svoj život? Razumiješ mi, Krešo? Bog Otac nas nije izabrao zbog toga što je vidio, wow, Krešo će biti, oh, super dio, okay, nevjeste? Nevjeste, čekaj. Nevjesta. Vjest. Ja sam siguran da na hrvatskom postoji još neki izraz za nevjestu i pretpostavljam da smo ga koristili, ali se ovoga trenutka ne mogu sjetiti koji bi on bio. Ok, a ti ne znaš, možeš zamisliti. Da. So, nevjesta, ok? Alright, so, opet Krešo, Bog Otac nije te izabrao biti dio, nevjesta Krista, zbog toga što Bog je rekao, pa, Krešo je vredan, on će biti super izvor za mene i on će proslaviti Krist. Ne. I Krist nije dao svoj život zbog toga što on je rekao, well, naravno, ja ću žrtvovati za Krešo zbog toga što Krešo je vredan. I često čujem, kad oni propovjedio i kad oni govore o Isusu što je žrtvovao za svoje oce, vidite li kako, propovjednici, vidite li kako ste vrijedni? Ne! Ne! Vidite li kako? Bog je milostiv. Ne zbog nas, unotač nas. Svi koji Otac će dati Sinu, Sin je žrtvovao dati njima život. Naša vrijednost nije u nama ili zbog nas. Naša vrijednost je sve zbog Boga. I najvrijedna stvar što ćemo mi u cijeloj vječnosti činiti, mi ćemo proslaviti kao Kristova nevjesta. Mi ćemo proslaviti Krista. I Bog Otac će biti pun radosti. Zašto? Zbog toga što Kristova nevjesta će uvistiti Krista. Mm-hmm. Odlično. Da, u međuvremenu sam se sjetio i riječi koje smo znali koristiti umjesto nevjeste, zaručnica. Aha, zaručnica. Da, s time što je zaručnica, bride to be, a nevjesta is a bride. Aha, ok, dobro, so možemo upotrebiti
na vijestu, zbog toga što? Nevijestu, ne na vijestu. Nevijestu, pardon. Možemo upotrebiti tu riječ, zbog toga što mi smo bride to be, ali pardon, nevijesta, mi smo bride sada, okay, Bog nas je izabrao, ili isto tako možemo upotrebiti za ručnista, ha? Zaručnica, da. Kao što je Krist zaručnik. Yes, bravo, da. Tog se sjećaš, da. Sjetio sam te Matej 25. poglavlje. Ok, super. Ali razumiješ što mi krešio. Da. So, vrijedni znači, smo... jedna vrijednost je u tome što nas je Bog odabrao, darovao nas Kristu kao svoj dar, kao svoj poklon i to što je Krist potom učinio za nas, sve to zajedno, taj izbor i ta žrtva nam daje vrijednost, ne zbog nas, ne zbog onoga što smo mi učinili, nego zbog toga što je Krist učinio za nas, što nas je Bog odabrao, što nas je Duh Sveti preporodio. Upravo si, super. Ali možeš zamisliti, Krešo? Da. Sve je, to nije o nama. Sve da smo stvoreni, da Krist nas je spasio, sve nije o nama, prva stvar. Sve je između oca i sina. Razumeš li mi? Otac je odlučio darovati navjestu sinu. Navjesta, ko će proslaviti... Nevjesta, ko će proslaviti Krista. To je dar od oca sinu. Sin je tako zahvalan da je dao svoj život proslaviti... Zahvalan je nama. Pa, naravno, ha? Yeah. Ali Krešo, razumiješ? Nažalost, mnogi ljudi su zbunjeni. Kao križ je sve o nama. Da, ukoliko je Krist odlučio umrijeti za nas, to znači da smo mi strašno vrijedni i važni. Bravo. Kao ti si odlučio žrtvovati za svoju zemlju. Da. Razumiješ mi? I to nije tako sa Kristom, sa Bogom. Da. Znači, Krist je bio zahvalan i iz te zahvalnosti je odlučio umrijeti za nas, no ta zahvalnost nije prema nama, jer smo mi vrijedni, nego prema Ocu koji mu je taj dar poklonio. Bravo. I možemo sada ponoviti 17. poglavlje od 1. do 5. Krešo, hajde, samo čitaj. Ok. Vidi kako si dobar. Ok. Da je to problem. Nakon što je tako govorio, Isus podiže svoje oči prema nebu i reče: Oče, dođe čas, proslavi svojega sina, da sin tvoj proslavi tebe. Jer ti si mi dao vlast nad svakim tijelom, da svima koji si mi dao, dade vječni život. A ovo je vječni život, da spoznaju tebe, jedino pravoga Boga i onoga koga si poslao, Isusa Krista. Ja sam tebe proslavio na zemlji, izvršio sam dijelo koje mi je dao da činim. A sada proslavi ti mene, Oče, kod sebe slavom koju sam imao kod tebe prije nego što je postao svijet. Ja objavih tvoje ime ljudima koje si mi dao od svijeta, tvoji su bili, ti si ih dao meni, i tvoju riječ su držali. Sada znaju da je sve što si mi dao od tebe, jer riječi koje si mi dao meni, ja dadoh njima. Oni ih primiše i doista spoznaše da od tebe izađoh i povjerovaše da si me ti poslao. Ja se za njih molim. Ne molim za svijet, nego za one koje si mi dao, jer su tvoji. Sve što je moje, jest tvoje, i što je tvoje, jest moje. I ja se proslavih u njima. Više nisam u svijetu, ali su oni u svijetu. Ja dolazim k tebi.
Oče sveti, sačuvaj u svojemu imenu ove koje si mi dao, da budu jedno kao mi. Pa to ima smisla zbog toga što Krist jedva čeka vidjeti svoju nevjestu. I isto tako, kad moje Daniel, kad smo živli kod vas tamo, i kad sam trebao se, kad sam trebao putovati tu, bez Daniela, uvijek sam rekao vama, čuvaj svoju suprugu. Isto moj. Tako, ha? Čuvaj svoju suprugu. Moj suprugu. Moju suprugu. Pardon, moju suprugu. Okay. I tu, Isus se molio Otcu. Sad ja dođem k tebi. Čuvaj moju navijest. Ne. Nevijest. Joj, čovječe. Rano jutro je krešio. Da. Pardon. Ok. Hajmo dalje. Mm-hmm. Dok sam bio s njima, čuvao sam ih u tvome imenu, ove koje si mi dao, i sačuvao ih. I niko od njih ne propade, osim sina propasti. Da se ispuni pismo. On je govorio o Jude. Jude, naravno. A sada k tebi dolazim i ovo govorim, dok sam još u svijetu, da imaju moju radost u punini. Ja sam im predao tvoju riječ, a svijet ih zamrzi jer nisu od svijeta, kao što ni ja nisam od svijeta. Ne molim da ih uzmeš od svijeta, sa svijetom, nego da ih sačuvaš od zla. Od svijeta nisu, kao što ni ja nijesam od svijeta. Posveti ih u istinu, riječ je tvoja istina. Kao što si ti mene poslao u svijet i ja njih šaljem u svijet. I za njih ja posvećujem sebe da i oni budu posvećeni u istinu. U ovom kontekstu on se molio za svoje učeničke koji su bili prisutni u toj sobi, u gornoj sobi tada. Ali gledajte u 20. stih, Isus je rekao da on se molio ne samo za njih, nego za nas. Mm-hmm. A ne molim samo za njih, nego i za one koji na njihovu riječ povjeruju u mene. Da svi budu jedno kao što si ti. Dakle, malo prije je molio za svoje neposredne učenike, koje je kasnije poslao kao apostole, yep. A sada se moli za nas koji smo učenici tih učenika. Bravo, mi koji vjerujemo u Krista zbog toga što, zbog, you know, što čitamo u Božoj riječi. Yeah, bravo. Dobro. Da svi budu jedno kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi. Da i oni u nama budu jedno. Da povjeruje svijet da si me ti poslao. I slavu koju si mi dao, ja dadoh njima da budu jedno, kao što smo i mi jedno. Znači, svi u crkvi smo jedno. Yeah. U jednom tijelu, a svi smo mi dio Kristove nevjeste. Odlično. Ja u njima i ti u meni, da budu savršeno jedno i da spozna svijet da si me ti poslao i da si ih ljubio kao što si mene ljubio. Oče, hoću da oni koje si mi ti dao budu sa mnom. Gdje sam ja, da vide slavu koju si mi dao, jer si me ljubio prije postanka svijeta. I što ćemo činiti kad vidimo Kristovu slavu? Mi ćemo ga proslaviti, proslaviti, proslaviti. Krist je uzvišen u cijeloj vječnosti. On proslavi Otca zbog toga što Otac mu je dao dar. I Otac će proslaviti Krista zbog toga što on je proslavljen, je razumeš li mi? I Duh Sveti će, vidiš kako će biti. Da. Čitamo dalje. Da. Oče pravedni, svijet te ne spozna, a ja te spozna. I ovi spoznaše da si me ti poslao. I objavio sam im tvoje ime i objavit ću još da ljubav kojom si mene ljubio bude u njima i ja u njima. Znači, ljubav kojom je Bog Otac volio Sina je u nama,
zajedno sa Kristom. Krist je u nama i Božja ljubav je u nama. Yep. Tako to trebamo razumjeti. Yes, naravno. So, tvoje pitanje, you know, grešnici smo, you know, bez Boga, bez nade, you know, bla, bla, bla. I on čak kad Bog nas spasi, to je sve zbog Boga, zbog Božja milost. Kakva vrijednost imamo mi? Ako se u nama nalazi Božja ljubav, i ovdje je jasno rečeno da se u nama nalazi Krist, a u nekim drugim mjestima je spomenuto da se nalazi Duh Sveti. Ja. Znači, mi smo, kao što smo posude kroz koje svjetlo obasjava Božju slavu na svijet. Super. A? Na taj isti način se nalazi Bog u nama. Yep. Ne zato što smo mi dobri, nego zato što nas je On odabrao, otkupio, posvetio. I gle, you know, kao... Možete zamisliti, Krešo? Mi smo Kristova nevjesta. Ili Kristova za ručnića. I mean, what? Ja znam kako je moj punac bio tako sretan kad on meni je dao svoju čerku Danielu. Kako je bio tako sretan. Kako je bio pun radosti. Možeš zamisliti, Krešo, taj dan kada smo mi na nebu, kada Bog Otac daje Sinu nas kao njegovu nevjestu. Otkrivenje, 19. poglavlje. Mi čitamo. Što će? Kako će to izgledati? Možeš čitati od prvog stiha i dalje. Poslije toga začuh kao jaki glas velikog mnoštva u nebu gdje govori: Aleluja, spasenje i slava i moć našemu Bogu. Doista su istiniti i pravedni njegovi sudovi, jer je osudio veliku bludnicu koja pokvari zemlju svojim bludom i na njoj osvetio krv svojih slugu. I opet rekoše: Aleluja, njezin dim diže se u vijeke vijekova. Padoše tada 24 starješine i 4 bića i pokloniše se Bogu koji sjedi na prijestolju i rekoše: Amen, aleluja. Od prijestolja izađe glas govoreći: Hvalite našega Boga, sve njegove sluge i koji ga se bolite, mali i veliki. I začuh kao glas mnogoga naroda i kao glas mnogih voda i kao glas jakih gromova koji govore: Aleluja, jer zakraljeva Gospodin naš svemogući Bog. Radujmo se i veselimo i dajmo mu slavu, jer dođe svadba Jaganjčeva i zaručnica se njegova opremila. Dano je da se obuče u sjajno platno. A platno je pravedno sveti i reče mi: Napiši blago onima koji su poslani na Jaganjčevu svadbenu gozbu. Također mi reče: Ovo su istinite riječi. Ovo su istinite Božje riječi. Možeš zamisliti, Krešo, svadba tada. I taj party nikad neće završiti. Ako živimo u vječnosti sa vječnim Bogom, wow. Naravno da neće. So možeš zamisliti. Bog nije samo nas stvorio. Wow.
nego Bog nas je izabrao. Zašto? Biti dar, poklon sinu. Gdje ćemo ga slaviti u cijeloj vječnosti. Mm-hmm. I to nije vrijednost koju imamo sami po sebi. Yeah. I Otac, Sin i Duh Sveti. Proslavljen. Wow. Mm. Daj da se samo vratimo na jednu stvarčicu koju smo čitali u Ivanu 17. poglavlje. Da nam je malo bolje objasniš, jer ovako kako je ovdje rečena, mogla bi učiniti da pomislimo nešto što nije. Okay. Gdje smo to vidjeli? Aha, drugi stih. Yep. Jer ti si mu dao vlast nad svakim tijelom, da svima koje si mu dao dade vječni život. Dakle, ovdje jasno vidimo da svima onima koje je Bog odabrao, Bog Otac, među ljudima i koje je darovao svome sinu, on je dao život vječni. Znači li to i suprotno? Da oni koji su ljudi, a nisu darovani sinu od Boga, da oni nemaju vječni život. Točno. Točno. To, jasno i glasno. To je to. Gle, što Isus je rekao. 9. stih. Ja se za njih molim. Ne molim za svijet. Nego za one koje si mi dao, jer su tvoji. Mm-hmm. Znači, neki nisu. Da, neki nisu, naravno. Mnogi nisu. Yeah. I oni koji ne prolaze kroz uska vrata. Yep. Da. Dakle, oni koji prolaze, koji su odabrani, koji su darovani, oni imaju život vječni sa Bogom. Bog Otac ih je izabrao biti dar sinu i zbog toga sin je dao svoj život za njih. Razumijem. Znači li to da kada s jedne strane oni koji su njegove ovce imaju život vječni s Bogom, yep, da oni koje nisu njegove ovce nemaju život vječni, da oni kada tjelesno umiru, umiru u potpunosti i nestaju? Ne. To je ono što sam pravo, htio. Ne, svaka osoba s jedne strane je vječna. Ne kao Bog, right? Bog je infinite. Beskonačan, beskrajan. Yeah, beskonačan, mi smo... Konačni. Ali svaka osoba živi u vječnosti. Pitanje je... Samo što nema život vječni s Bogom. Right. Nego... Nego je vječno odvojeno od Boga. Yep. Ali Boži gnev u cijeloj vječnosti na njih. Mm-hmm. Za nas koji su izabrani, Krist je zadovolio Boži gnev prema nama i prema našim gresima. Gresima? Gresima. Yeah. Naši gresi su bili stavljeni na Krista. Krist je doživio Boži gnev za nas. Mi koji smo zaslužili Boži gnev u cijeloj vječnosti, Krist je zadovolio. Nije samo platio za naše grehe, nego je zadovolio Boži gnev prema nama. Bog je pravedan sudac. On mora kazniti svaki greh. Mi smo grešnici. Kazna za greh je što? Smrt, vječna smrt, pakao. Ali gle što se dogodilo, Krešo. Ne zbog nas, unutoč nas, Bog Otac nas je izabrao biti Kristova nevjesta. What? Ali naši gresi su trebali biti što? Riješeni. Pokriveni. Yes. I gledaj što se dogodilo. Krist je dao svoj život za koga? Za
svoju nevjestu. Da. I platio za naše grehe, za sudni dan, i zadovoljio je u potpunosti Božji gnev prema nama i prema našim grehima. So sada, zbog Boga, možemo proslaviti Krista sada i prije svadbe. Tada. Nećemo ga proslaviti, ali samo Kristova nevjesta. So pitanje je, oni koji nas prate i oni vide ovaj podcast, pitanje za njih, Krešo, ja imam. Da li ste sigurni da ste se pokajali od vaših greha i da ste se oslonili na Krista i samo na Krista za spasenje? Da li ste sigurni da ste spašeni samo po milosti? Samo po vjeri? Samo u Krista? To je vječni život. I to je pitanje na koje svaki čovjek mora sam odgovoriti. Yeah. Svi ćemo živjeti u vječnosti. Pitanje je gdje ćemo biti i sa kim. Da li ćemo biti na tu svadbu? Mm-hmm. Da li ćemo biti... Ili ćemo biti bačeni van u mrak gdje je škrgut zuba. Yep. Yep. Jasno. Odlično. Evo, pronašli smo uistinu dobar odgovor na pitanje značimo li mi nešto Bogu i znači li Bogu nešto naš život. Braćo, sestre, to je bio pitanje za danas. Pitanje za sljedeći puta je nešto u čemu bih htio da i vi sudjelujete. Andrija, htio sam za sljedeći puta navijestiti pitanje koje muči mnoge ljude. Ovaj tjedan sam imao prilično burnu raspravu sa jednim, vjerujem, bratom. Njega muče, između ostaloga, mnoge kontradiktornosti, mnoge proturječnosti u Bibliji. Ha, čekaj, čekaj. To postoje? Da, da. Nisi li znao? Da li ćeš nešto naučiti? Da. Super. Zanimljivo je, svaki puta kada netko dođe i govori kako postoje silne proturječnosti, silne kontradiktornosti u Bibliji, kažeš mu, dobro, ok, hajmo vidjeti koje su to, ne? Onda se nekako to izgubi. Ne? Onda nekako prestajemo nalaziti prave proturječnosti, prave kontradiktornosti. Dok govorimo o tome općenito, to je strašan problem i toga ima jako puno. Kada krenemo rješavati jednu po jednu od tih kontradiktornosti, yes, daj da vidimo u čemu je stvar, idemo potražiti, idemo proučiti Bibliju da vidimo griješi li ona. I trebamo tumačiti Bibliju sa Biblijom. Znamo te mehanizme, znamo te način. No, onda se izgubi to, ta silna uvjerenost da je Biblija sama u sebi proturječna. Yep. Ono što bih htio od vas, braćo, sestre, naravno, dajte nam neke primjere. A, bravo. Znate li za primjere za koje ljudi misle, ili vi sami mislite, ili niste načisto s njima, da su međusobno proturječni nekim drugim tekstovima u Bibliji? A? Stvari poput onoga Boga niko nikad vidio nije, ne? A na drugom mjestu jasno piše da je gledao Boga licem u lice. Yeah, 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 yeah. Takve silne proturječnosti, ne kao šalu, yeah, nego kao ozbiljnu stvar. Oh, yeah, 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 yeah. Ljude to stvarno muči i ukoliko je to njima kamen spoticanja, mi smo jednostavno dužni, yeah, proučiti te stvari, dati im prave odgovore kako bi oni spokojno i puna srca mogli nastaviti živjeti svoj kršćanski život. Joj, trebam naučiti hrvatski jezik ovaj tjedan. Bit će mi teško.
možda čak nećeš morati toliko učiti hrvatski. Imam još jednu ideju na koju pokušavam ovoga, navući našu... Na praktiku. Engleskom? Na engleskom? Ne, engleski je nevrijedan jezik. Piše, no, mi sad smo čitali okrvenje, pjevat ćemo na engleskom na nebo. Pa da, tako piše u Bibliji. Pa je, u mojoj Bibliji, ja to tumačim tako. Da, braći i sestre, i dalje vas pokušavam navesti na to da kontaktirate našeg brata Dejana kako bi nam se pridružio na našim ovim snimanjima, prolaz kroz uska vrata. Andrija, imam ludu ideju. Ja ću govoriti na hrvatskom, morat ćeš i ti, jer se obraćamo Balkanu. Dejan može govoriti na makedonskom. Wow. Ja vjerujem da ćemo, da ću ga ja prilično dobro razumjeti. Yeah. I istovremeno ćemo imati priliku bolje naučiti njegov jezik. A on će istovremeno, dok bude govorio makedonski, time pokrivati sve ljudi koji razumiju makedonski. To je super. To je su, i ja mislim isto tako oni koji govori bugarski isto tako. Da. So to je super, tako. Super ideja. Ok, joj, kako ću biti zbunjen. Još navijesta za ručnića, joj. Opet si o navijesti, ne vijesta. Ne, super, super, yeah, to je super. Jo. Tako da, evo, pozivamo Dejana. Braćo, sestre, pišite nam, pošaljite nam vaše mišljenje koje su problemi proturječnosti u Bibliji koje trebamo obraditi i kontaktirajte Dejana, uvjerite ga da ga želimo i trebamo vidjeti na našem učenju. Kako će oni kontaktirati Dejana? Možete preko Facebooka, možete preko maila, kao, na bilo koji način koji vam je zgodan. Kada gledate ove videe, u prilogu tom videu uvijek vidite odakle dolazi. Možete nas kontaktirati preko bilo kojeg od tih načina. Koji god vam je zgodan, yep. Mi ćemo ga prihvatiti. Super, super, super. A, to je super. Ok. Eto, da još malo više zakompliciramo stvari. Ne očekivam manje od tebe. Veliki komplikator. To je okej. Okej, hvala ti, Krešo. Hvala tebi, Andrija, na današnjem učenju i odlično provedenom vremenu. Hvala vama, braću, što nas pratite. Mi ovdje nismo samo zbog nas. Da bismo mi proučavali za sebe Božju riječ, u tome uživamo, to nam je smisao i cilj, ali tu smo kako bismo vama pomogli da pronađete svoj put bliže k Bogu. Yep. Kao što Biblija kaže, da bi ga nekako napipali i našli. Makar nije nikada daleko od nas. Yep. To je naša čast, služiti drugima za Božju slavu. Yep. Andrija, hvala ti, ostaje mi dobro u Kristu. Okay. Braćo, vidimo se uskoro. Bog svima.